Gospodin, Isus je rekao: moje ovce slušaju moj glas. Gospodin se vraća kako bi izgovorio riječi kojima poziva ovce. Najvažnija stvar u našem čekanju: Gospodinovog dolaska je čuti. Gospodinov glas. Ali upravo sada naša najveća poteškoća je što ne znamo kako čuti Gospodinov glas. Također ne možemo razlikovati Božji glas od ljudskog glasa. Molim vas, recite nam kako se možemo jednom zauvijek uvjeriti U Gospodinov glas. Kako čujemo Božji glas? Uzvišenost naših kvaliteta ili duljine našeg iskustva ovdje nisu bitni. Što osjećamo vjerom u Gospodina Isusa, kada čujemo mnoge njegove riječi, iako nemamo iskustva ili znanja. o Gospodinovim riječima u trenutku kada ih čujemo, Osjećamo da su istinite. da imaju moć i autoritet. Kako nastaje taj osjećaj? Je li generiran našim iskustvom? To je učinak inspiracije i intuicije. Ovo je dovoljno da dokaže da ljudi srca I uma mogu osjetiti da Božje riječi, imaju moć i autoritet. to jest Čuti Božji glas. nadalje, Najveća razlika između Božjeg glasa i ljudskog je u tome što je Božji glas istina. ima moć i autoritet. Možemo ga osjetiti čim ga čujemo. Bez obzira, Možemo li ga izraziti riječima ili ne? osjećaj je jasan. Lakše je prepoznati ljudski glas. Ga čujemo, osjećamo da je razumljiv i pristupačan. Ne osjećamo ni najmanju moć ili autoritet u ljudskim riječima. A još manje možemo potvrditi da su to istine To je najveća razlika između Božjih i ljudskih riječi. Na primjer, vidimo da riječi Gospodina Isusa imaju moć. i autoritet. Čim ih čujemo, možemo potvrditi da su to istine. One su duboke, tajanstvene i izvan ljudskog shvaćanja. Sada razmotrimo riječi apostola u Bibliji, iako je većina njih proizašla iz prosvjetljenja. Duha Svetoga, one nemaju autoritet ni moć. To su jednostavno istinite riječi, ništa više od riječi koje koriste ljudima. Raspravimo, I o tome može li itko izgovoriti riječi koje je izgovorio. Gospodin Isus? Nema nikoga tko bi to mogao. To potvrđuje riječi Gospodina Isusa kao Božji glas. u takvim usporedbama. Ne možemo li razlikovati Božji glas od ljudskog glasa?